Samo dan nakon pompezne svadbe na Svetom Stefanu, na kojoj su brak sklopili sin jedinac predsjednika Crne Gore, Blažo Đukanović, i njegova izabranica Milena Popović, došlo je do žestoke svađe unutar porodice Đukanović. Prema riječima našeg sagovornika bliskog porodice Đukanović, Milo Đukanović je sumirao sa sinom Blažom utiske sa vjenčanja, pa se poveo razgovor i o budućem potomstvu. Milo je rekao da želi najprije unuka, nasljednika, sa čime se Blažo složio, ali kada su zapođenuli priču o imenu, Blaža je rekao da će sinu dati ime Milutin. Milo se brecnuo, pošto je to srpsko ime. On je odmah povika na sina da mu ne nanosi sramotu i da ne baca ljagu na lozu Đukanovića, te predložija da se umjesto tog muškog potomka da crnogorsko ime Milutin. Nastala je velika rasprava i svađa. Milo je povikao: a nećeš ti obraz kidat Đukanovićima? A Blažo je odgovorio: ali tata, mi obraza nemamo. Kako dogovora nije bilo, svaki je otišao ljutiti na svoju stranu, otkriva naš izvor. Kako je otkrio, ministar policije Mevludin Nuhodžić pokušao je da utješi Mila, pa mu je čak, da bi ga oraspoložio, predložio da izaberu njegovo ime Mevludin, koje liči na crnogorsko Milutin. Još se ne zna kako će se razriješiti ova zađevica, ali Milo je počeo da vjeruje da je njegov sin već potpao pod utjecaje supruge Milene, čija porodica se sumnjiči da se potajno izjašnjava kao Srbi. Zato je sa razlogom zabrinut da će mu Blažo ocrniti obraz kad sinu bude dao srpsko ime Milutin namjesto crnogorskog Milutin, kazao je naš sagovornik.